Dobar dan i dobrodošli. Danas ćemo pokazati kako raditi salenjace. Salenjaci su jedan starinski recept koji se obično radi u Slavoniji ili sjevernoj Hrvatskoj za vrijeme kolinja, kada je najbolje vrijeme i zapravo ima tog sala, pa znači da se može raditi salenjaci. Znači to svinjsko salo iz kojega se rade čvarci, znači to friško se sreže na kockice i onda ako imate taj stroj za zamljevanje mesa ili ako ne kućni blender ili nešto s čime možete smijeti to salo. Ovo se radi sa dizanim tijestom, znači trebamo napraviti kvasac. Kvasac se aktivira u toplom mlijeku sa malo šećera i brašna i pusti se da odstoji dok se ne počne aktivirati malo i onda ćemo sastaviti tijesto s time. Znači to aktivirani kvasac koji se možete koristiti ili friški kvasac ili ako ne možete i suhi, zavisi što imate, što vam je pri ruci i što više volite raditi s čime. I onda u to ćemo dodati brašno i malo soli i jaja i naravno tog samljevenog sala. Za sameljeno salo ćemo ga razdijeliti na 3 dijela, 3-4, zavisi koliko imate vremena i volje za raditi ovo, jer uzme malo više vremena dok se to sve napravi. Znači iz toga ćemo napraviti jedno glatko tijesto. Smiješati to sve, prvo sa kuhačom, sa drvenom žlicom i onda poslije toga možemo isipati na radnu plohu i kada je zapravo lakše sa rukama to sve miješati. Znači dodamo još 1/3 toga sala i sve to miješamo. Znači salo se koristilo u stara vremena kada nije bilo putra, nego to salo. Možda oni neki koji su bili malo bogatiji ili imali malo više dostupnosti za različite stvari, su možda koristili i putar, a možda su ga i sami radili, zavisi. Ako nemate sala, može se isto raditi i sa mašćom. Znači sa tom svinjskom mašću, zavisi što imate pri ruci. Znači, prvi put kad se to zamjesilo sve lijepo, onda ćemo staviti tijesto u zdjelo, malo posipati sa brašnom i pustiti ga da malo odstoji i da se kvasac aktivira i da se svi ti sastojci lijepo onako spoje i tako tijesto će se početi dizati. Znači onda ćemo nakon toga ga razvaljati ponovno i namazati sa još 1/3 toga sala. I tako znači taj proces ponoviti po 3-4 puta, zavisi koliko ste volje. A više puta to radite, znači tijesto će više izgledati kao da je lisnato i više će biti prhko. Tako kad se jede da će se zapravo vidjeti razmak između tijesta ili kao ti croissants što smo danas u mogućnosti svih kupiti, znači oni su sve više otvoreni i ima zraka među tijestom.
So ideja je i ovdje da se to dobije. Znači, evo, to smo ponovno dobili to tijesto. Znači, kad smo potrošili sve salo, sad ćemo razvaljati to naše tijesto. Vidite kako je lijepo mekano, rahlo. I što ga možete više razvaljati na što tanje, bit će bolje, bit će ukusnije, više pikantnije kad se uzu zapravo kolačići. I sa dizanim tijestom možemo se malo prevariti jer ono može postati tijesto predebelo i onda baš nije to tako niti lijepo za vidjeti. Što možete tanje razvaljati, to je bolje, jer u čitavom procesu sad dok ćemo stavljati marmeladu i to tijesto će opet dalje raditi i rasti. Znači, kad smo razvaljali, sad ćemo si napraviti onako jednu lijepu plohu, znači srezati ove strane tako da bude sve ravno i napravit ćemo te kvadratiće. I na te kvadratiće ćemo postavljati marmeladu. Vidite kako lijepo to počelo se dizati. I znači čak i to tijesto se može rastavljati kao da je slijepljeno, ali puno malih listića zajedno. Ja koristim marmeladu od dunje, koja je zapravo u mom mišljenju najbolja za pečenje kolača, jer je tvrda i kad se peče i dalje drži svoju formu, neće se rastopiti. Dobra je marmelada i od šljiva, ali naravno da bude jako tvrda ta marmelada. Ako je premekana, onda će kao tekućina izlaziti van i neće biti lijepo. Kad smo to sve posložili, onda primimo suprotne krajeve tih kockica i onda preklopimo jedne preko druge. Isto bi preporučila da to tijesto malo više pritisnete jedno u drugo kao da se zalijepi. Jer ako nije dosta čvrsto pritisnuto, ono će se za vrijeme pečenja će se otvoriti i onda naravno neće imati tu formu kolačića koji hoćemo da postignemo. Tako da malo ih pritisnite i da se tijesto zalijepi. I naravno da se ta marmelada vidi sa strane. Znači tako da kad se peče to će biti da jako lijepo izgledaju isto. Evo, znači to je to. Poslagani su, posloženi, zalijepljeni i sad ćete isto pustiti ih malo da ponovno odstoje malo i da se ponovno počnu dizati. I stučit ćemo jedno jaje i sa tim jajetom premazati kolačiće odozgora, tako da ideja je da tijesto dobije vlagu i da se lijepo ispeče i naravno da bude lijepa žučkasta boja. Ili imate četkicu za premazati ili kao u mom slučaju sam koristila taj papir koji se ne rastapa. I to je bilo sve lijepo premazano. I evo sada su ti kolačići pečeni. Vidite, lijepo su požutjeli. I isto se vidi
taralost, prhkost tih kolačića. Još dok su topli, posipate ih sa tim štap šećerom i najbolje je da se odmah pojedu, jer ako stoje, baš nisu onda poslije tako jako dobri drugi dan. Ali ako ih niste pojeli sve u jednom danu, možete ih opet malo pregrijati prije nego što ih jedete. Tako da